Poštovane gledateljice i gledatelji, dobrodošli u radosnu vijest u kojoj pogledajte. U Solinu upriličeno svećeničko i đakonsko ređenje. U Splitu priređena tribina o mentalnom zdravlju djece i mladih. Život na vagi bila je tema posljednjeg susreta hrvatskog nadzemlja u ovoj sezoni. U Košutama proslavljena svetkovina srca Isusova. U gradu pod Marijanom održan nacionalni susret volontera Marijinih obroka. U životu svakoga čovjeka ima trenutaka kada ga obuzme neka posebna radost, kada sav iznutra treperi. Takvih trenutaka ima i u životu crkve. Takvi su trenuci proslave krštenja, ređenja, posveta i obljetnica. Neke od tih radosnih priča donosimo vam u večerašnjoj emisiji, koju započinjemo s prilogom o svećeničkom i đakonskom ređenju. Hriste Kralju, miri jedinstvo, podaj crkvi svojoj kršćanstvo. Od prošle subote crkva je bogatija za dvojicu novih svećenika i jednoga đakona. Antun Mate Antunović i Klementa Radosoljić zaređeni su za svećenike Splitsko-makarske nadbiskupije, a Richard Kakule Mahamba za đakona Franjevačke provincije Svetog Benedikta Afričkog Demokratska Republika Kongo. Po rukama Splitsko-makarskog nadbiskupa i metropolite Dražena Kutleše, na spomendan bezgrišnoga srca Marijina u Solinskoj crkvi Svete obitelji. U slavlju je sudjelovalo oko 40 svećenika, te brojna rodbina, prijatelji, župnici i župljani župa iz kojih potječu iz Hrvatske i Demokratske Republike Kongo. Nakon navještaja evanđelja pozvani su kandidati da imenom i prezimenom stupe pred nadbiskupa, koji je potom uputio prigodnu homiliju u kojoj je govorio o đakonskom i svećeničkom poslanju. Svaki duhovni poziv i odgovor na taj Božji govor nam pokazuje autentičnost naše kršćanske vjere. Živi Bog i danas na razne načine zahvaća u ljudske živote, čineći od ljudi svoje prijatelje. Odabir Bogu posvećenog života ili svećeništva i zato potrebna hrabrost znak je prisutnosti Kraljevstva Božijega u srcima, znak živosti naše vjere. Bog daje poziv i snagu da ga ljudsko srce prihvati. Nadbiskup Kutleša često ističe Marijinu ulogu u životu vjernika, a na poseban način svećenika. Povežite se s Marijom i učite se od nje pohranjivati u vlastito sjećanje ono što ste prošli s Gospodinom. Sjećanje na prve trenutke oduševljenja, na kušnje koje su iza vas, na prijeđeni put, i to neka vas ohrabrije za budućnost. Zato pazi i dobro se čuvaj da ne zaboraviš događaja što si ih svojim očima vidio. Neka ti ne iščeznu iz srca nijednoga dana tvoga života, upozorava nas riječ Božja. Marijino sjećanje, zahvalno sjećanje, kaže Papa Franjo, on dobrostivo pogleda na njezinu neznatost, te je ta prva ljubav temelj cijeloga njezinoga života. Zato nas Papa potiče. Prisjećajmo se svojih početaka, svojega početka u Bogu, početka svoga kršćanskog života, početka svojega poziva, početka svojeg svećeničkog života. Osjećajmo Gospodinov pogled na tim počecima našega života, taj pogled koji učvršćuje i koji utemeljuje. Dragi ređenici, draga braćo i sestre, Marija je život vodila s Bogom i u Bogu, skrivena od pogleda znatiželjnika. Svećenički život je takav. Ne pompa i taština, već tiho ponizno služenje. Život je pred Mariju stavljao različite zahtjeve. Ona ih je razumijevala i prihvaćala iz Božije ruke i na njih odgovarala posluhom vjere. S druge strane, nama se često zbog manjka povezanosti s Bogom događa da nam život završi u ekstremima. Govoreći o ekstremima, Bog ili svijet, molitva ili rad, ljubav bez križa ili križ bez ljubavi, nadbiskup je citirajući Sveto pismo i crkvene dokumente uputio važne poruke ređenicima, poput one: budite u svijetu, ali ne od svijeta,
Ta što koristi čovjeku ako sav svijet zadobije, a sebe samoga izgubi, naglasivši da nema svećeništva bez žrtve. Nemojte banalizirati dostojanstvo na koje vas je milost Božja postavila. Geste časti koje vam narod Božji i crkva iskazuje ne pripadaju vama, već Kristu koji u vama prebiva s Marijom i psalmistima ponavljajte. Velika mi djela učini svesilni, sveto je ime njegovo. Ne nama, gospodine, već svom imenu slavu daj. Dakle, Kristom se zaodjenuste. Zato neka milost pokrije vas, da u vama bude vidljiv samo Krist. S Pavlom ćete tada moći reći, živim, ali ne više ja, nego živi u meni Krist. Nakon propovjedi, kandidati su dali svoja obećanja, a potom se prostrli na tlo ispred oltara, dok su se pjevale litanije svih svetih. Taj trenutak najzornije prikazuje da se sveti red može živjeti samo u potpunom predanju Bogu. Nakon toga uslijedio je središnji bitni dio, polaganje ruku i posvetna molitva, najprije za đakona, onda za svećenike. Ređenici su potom po prvi put odjenuli ruho koje pripada njihovom redu, te primili predmete koji su tipični za njihovu službu. Novozaređeni su nastavili sudjelovati u misi po prvi put kao svećenici, odnosno kao đakon. Nakon što je nadbiskup Kutleša zazvao Božji blagoslov na novozaređene, misno slavlje završilo je himnom Tebe Boga hvalimo. Tijekom mise pjevao je mješoviti zbor Solinske župe Gospe od Otoka zajedno s bogoslovima Centralnog bogoslovnog sjemeništa u Splitu uz ravnanje Ivne Mandić, a uz orguljašku pratnju sestre Lidije Matijević. Nakon mise i zajedničkog fotografiranja, u dugom redu čekali su rodbina i prijatelji kako bi čestitali đakonu i novozaređenim svećenicima, te dobili mladomisnički blagoslov. Vjerujemo da će novozaređeni vjerno vršiti svoje poslanje, da će ih u tomu molitvom i podrškom pratiti njihova rodbina, prijatelji i svi kojima budu poslani, te da će njihov svjedočki život biti nadahnuće i poticaj za nova duhovna zvanja. Zajednica Papa Ivan 23. organizirala je stručnu tribinu o temi mentalno zdravlje djece i mladih. U dvorani nadbiskupskog sjemeništa u Splitu održana je stručna tribina Mentalno zdravlje djece i mladih, možeš mi reći, koju je organizirala zajednica Papa Ivan 23. uz podršku Ministarstva zdravstva Republike Hrvatske. Cilj je upoznati javnost s mentalnim zdravljem djece i mladih, prevenirati nasilje i sve oblike sredstava ovisnosti, te potaknuti društvo na borbu protiv nje. Ovaj projekt provodimo već 6 mjeseci do sada. On se odnosi na osobe koje imaju mentalne poteškoće, znači koje su trenutno kod nas u zajednici, korisnike koji imaju dualne poremećaje i pokušavamo doprijeti do mladih i djece koje imaju također neke mentalne poremećaje. Psihijatar Željko Ključević ističe kako su najveće poteškoće koje djeca i mladi danas imaju depresivnost i anksioznost, što je dodatno pogoršalo pandemijsko vrijeme. Teško se nose, dakle, s tom tjeskobom, sa tom depresivnosti, tim nekakvim beznađem. Kao što je kolegica rekla, oni bi se trebali moći fokusirati, dakle, na ono što rade, na ono što čine. Ali jednostavno to im sve teško ide. To im postaje na neki način i nemoguća misija. Pa tako mnogi traže i pomoć kod nas. Struka s mladima radi onoliko koliko resursi dopuštaju, ali postižu se uspješni rezultati, ističe Ključević. Među problemima navodi i ovisnost o mobilnim uređajima. Dijete čim se rodi dobije svoj ekran. Mater ima svoj, otac svoj, braća, sestre svoj, svi imaju svoje ekrane. I onda se čude zašto imaju problem u komunikaciji, zašto uopće imaju problem izgovora. Dakle, i zašto im trebaju logopedi? Pa naravno da im trebaju logopedi, kako će, kad ne komuniciraju. Dakle, komuniciraju s kim? Sa ekranom. Tu nastaje problematika. Važno je prevenirati, jer tada postoje velike šanse da mladi ne ostanu kronični pacijenti kroz odraslu dob, ističe Katarina Dodik-Čurković iz KBC-a Osijek,
No ono što dodatno zabrinjava je i porast broja suicida među mladima. Medijski se o tome ne govori, to je dobro, ali to je isto pokazatelj da je zapravo situacija u kojoj mladi itekako pate i prije svega dobne granice značajno niže. Mi smo nekad govorili o 16, 17 i 18 godina, mi danas govorimo o 11, 12 i 13 godina. Znači ono što želim istaknuti, možda jesu nova vremena i možda ovo je era društvenih mreža i nekakve druge tehnologije, ali ta djeca emocionalno to ne stignu pratiti. Prema tome, kako pomoći? Ne jednostavno, zato što osim što trebate raditi s djetetom, vi primarno trebate raditi sa roditeljima. Ako osnažite dijete, vratite u patološku obitelj, vi zapravo onda niste ništa napravili, onda se vrtimo u jednom začaranom krugu. Nedavno je dovršen nacrt strateškog okvira zaštite mentalnog zdravlja od 2022. do 2030. godine, koji će svakako pridonijeti prevenciji. Strategija sveobuhvatna i da obuhvaća sve mjere od prevencije, čuli smo što je najvažnije, do rane intervencije, do reorijentacije sustava zaštite mentalnog zdravlja ka zaštiti mentalnog zdravlja u zajednici, ranog prepoznavanja rizika za nastanak mentalnih poremećaja. Vezano za to rano prepoznavanje, ono na čemu se radi jeste uvođenje probira u ambulante školske medicine, što bi trebalo zaživjeti već od jeseni, dakle u okviru sistematskih pregleda. Na temelju nekakvog vrlo jednostavnog trijažnog upitnika treba prepoznati rizike i onda one koji su rizični uputiti psiholozima, stručnjacima za školsku medicinu ili ako je potrebno psihijatrima u prije svega službe za mentalno zdravlje u okviru Zavoda za javno zdravstvo, a ako je potrebno onda i na specijalističko-konzilijarnu, odnosno bolničku razinu. Tribini su nazočili psiholozi, socijalni radnici, zdravstveni djelatnici, pedagozi, predstavnici udruga civilnog društva, a došli su je poduprijeti predstavnici grada i županije, zamjenica pravobraniteljice za djecu Republike Hrvatske, gospođa Ana Babić-Pezo i kao domaćin splitsko-makarski nadbiskup i metropolit Dražen Kutleša, koji je tom prigodom zahvalio svima koji pomažu mladim ljudima ozdraviti, kako bi mogli kao zreli pojedinci preuzeti odgovornost u društvu. Mladi su prioritet u koji treba ulagati, kako bi nam budućnost bila bolja. Još jedan od ozbiljnijih problema s kojima se suočavaju djeca i mladi je pretilost, koja je povezana s depresivnošću. U Hrvatskoj imamo 30% pretile školske djece. O tome je bilo govora na tribini Hrvatskog nadzemlja. U srijedu 15. lipnja Hrvatsko nadzemlje zatvorilo još jednu sezonu svoga djelovanja njihovim 109. susretom po redu. Izveli su humoristični skeč i prikazali ozbiljni film o anoreksiji, a na susretu se govorilo o čovjekovu odnosu prema hrani i poremećajima u prehrani. Gospredavač bio je specijalist dječje psihijatrije dr. Tomislav Franić. Pa mi smo već jas pokušali kazati nešto u vrlo kratkom vremenu u jednoj jako širokoj temi koja ide u dva pola, dva ekstrema. Jedan koji u se psihijatriji vidi kao poremećaj prehrane uz ono klasični anoreksija i bulimija. To su dakle restriktivni tipovi, dakle smanjena tjelesna težina, želja djevojaka da imaju manju tjelesnu težinu. Međutim, dosta smo pokušali osvijestiti činjenicu da je jedan na puno veći javno zdravstveni problem koji je isto vezan za mentalno stanje i vrlo često za depresivnost, tjeskobu i anksioznost i nisko samopouzdanje. Taj drugi je pol je ekstrem, to je pretilost, znači povećana tjelesna težina i mi imamo 30% školske djece koja su znači spadaju u kategoriju pretilosti, u čemu smo najgori u europskim nekakvim kategorijama. U svome predavanju, kroz analizu raznih narodnih izreka, profesor Franić pokazao da hrana nije obično pogonsko gorivo, nego i sociološki važna tema za sve nas. Hrana je obilježje svih naših slavlja i druženja, ali uz nju se, osim lijepoga, sve češće veže i ono ružno, poremećaj. U tom vidu profesor je mladima približio simptome poremećaja u prehrani i rekao da je iznimno važno da, ako primijete da neko u njihovoj okolini boli od takvih poremećaja, s njime razgovaraju i potaknu ga da potraži pomoć. Ovo je dakle jedna od,
spadala bi u javnu zdravstvenu aktivnost i svaka pohvala znači organizatorima i mogla bi se organizirati tribine na puno tema, čak i iz ovog područja već bi mogli podijeliti na dvije stvari. Dakle, jedna s jedne strane znači su restriktivni poremećaj i anoreksija, a s druge strane znači pretilost. Svakako da ovo organiziranje podiže osviještenost nas potiče na razmišljanje. Veće razmišljanje će svakako dovesti do nekoga do zaključka da je ipak imam taj problem, moram se negdje javiti, nisam jedini, nisam sam, postoji pomoć. Prema tome svakako organiziranje tribina vezano za bilo koju sferu zdravlja, mentalnog zdravlja, svakako je za pohvalu i potrebno i to je jedna od aktivnosti onih pravi. Dakle, bolje spriječiti nego liječiti. Danas u svijetu vidimo kako po pitanju hrane ne vlada svugdje jednakost. Jedni je imaju na pretek, pa se jede nekvalitetno i mnogo baca. Samo se u našem narodu primjerice baci 71 kg hrane po osobi godišnje, dok se u drugim dijelovima svijeta pazi na svako zrnce hrane. S obzirom da sam koordinatorica Marinih obroka, evo dobili smo uvid, nekako dobila sam uvid u životu da koliko je obrok važan za djecu, za čovjeka, pogotovo za djecu otkad rastemo, kad smo maleni. Znači, hrana im daje snagu i to bogata nutritivna hrana. To nije bilo kakva hrana koju mi danas jedemo, nego evo hrana koja nema GMO supstance, nije iz trgovine, nema žitarica, nego evo to je riža, znači nutritivno bogato ribom i mesom. Znači, to su ti proteini koji jednostavno daju snagu dječici i oni utječaju na psihu da dobivaju ambicioznost, upisuju se više u škole, pohađaju nastavu, tako da više uče, uspijevaju u životu. Tako da evo, hrana je zaista bitna, ali naravno hrana, ona hrana, važno je što jedemo. Evo, važno je što jedemo, ne samo jest, nego evo, važno što jest. Mislim da općenito ne treba baš puno razmišljati o hrani. Treba jest kad si gladan i kad ti se nešto jede, ono, zadovolji te potrebe, ali opet nekako biti kontroliran u svemu tome. Ne sad ako ti sjede čokolada, ono, suzdržiš se, pojedeš jedan, dva reda, ne znam, ali ne pojesti cijelu čokoladu. Čovjek je osim tjelesnog i duhovno biće, te osjeća glad i na tom području. Danas s jedne strane puno računa vodimo o tjelesnoj hrani, pa nam je ona tema mnogih razgovora, dok s druge strane o duhovnoj hrani mi kršćani jako malo razgovaramo. Dobro, kao što je čovjeku potrebno svaki dan jede i pije, što je normalna ljudska aktivnost, tako mu je potrebno kao kršćanju da svoje potrebne duše redovito čini. A to je ova duhovna hrana. Evo, sutra je tijelovo svetkovina presvetog tijela i krvi Kristove, koja je ustanovljena baš zbog toga što ljudi nisu imali određen odnos prema duhovnoj hrani koja je potrebna za dušu. Tako da uvijek mi puno računa vodimo o hrani kao takvo, imamo i problema sa hranom kad je previše ili kad je premalo. Isto tako i u duhovnom pogledu, kad imamo premalo Krista u našem životu, odnosno hrane, Euharistije, također imamo probleme, imamo grijeh, imamo kuš, imamo napast, imamo sve ostalo. Zajedno s njima možemo kroči kroz život. Tako da mislim da je potrebno uistinu, kako pazimo na svoju vanjštinu i nutrinu kroz hranu, paziti na onu dušu za onaj vremeniti, ne vremeniti, nego vječni život. Cijeli program susreta zaključen je prigodnom meditacijom, a Hrvatsko nazemlje zahvaljuje se svim suradnicima koji su pomogli njihov rad u još jednoj sezoni, te moli da Bog svima vrati stostruko za svaku duhovnu i materijalnu pomoć. Diljem Splitsko-Makarske nadbiskupije svečano je proslavljena svetkovina Presvetoga Srca Isusova, a posebno svečano bilo je u Košutama. Župa Presvetog Srca Isusova u Košutama, pored Trilja, proslavila je svog nebeskog zaštitnika. Ujedno je to bio i 10. rođendan ove relativno mlade župne zajednice. Košućani zaslužili moju svoju mjesnu crkvu, koji su godinama bili dio Trilja župe kao dekanata. Oni se do duše nikad nisu odrekli Trilja, oni su srce vezani, mnogi su i primili prvu pričest i krizmu i vjenčani i mlade mise. Međutim, ipak ima svoju domaću mjesnu crkvu na svojom ognjištu, osjeća se jedna radost, zapravo jedna pripadnost, kao da svoj na svom. Jeli? Svetu misu predslavio je nadbiskup u miru Marin Barešić, koji je prije 15 godina i posvetio ovu crkvu. I Bog ima srce. Tko je to? Što je to božansko srce? Vječna Božja riječ,
Isus Krist, Sin Boži, koji se utjelovio, postao je vidljivo lice Oca. Tko vidi mene, vidi Oca. I postao je onaj koji je prihvatio čovjeka cjelovito u svemu osim u grijehu. Košute su nekada bile u sastavu župe Svetog Mihovila, a narod je godinama vapio za svojom crkvom. Generacija negdje 60. godina, to znam jer je i moj otac, dakle tada bio u tim nekakvim razgovorima, išli su tadašnjem nadbiskupu isto tako tražiti crkvu u Košutama i dogodila se, dakle, moja generacija ili treća generacija koja je dočekala taj, dakle, to je više generacijska želja i molitva prema nebu koja je bila, reklo bi se, jedno vrijeme, očito je on je trebalo da dođe do realizacije koja mi ne znamo zašto se dogodila u ovo vrijeme, ali se dogodila, znači, u ovo vrijeme, pa smo ponosni na tu činjenicu, ali ne možemo nikako zaboraviti da je ona zapravo slijed molitava i baka i djedova i očeva koja se dogodila nama. Mi smo imali tu sreću i zadovoljstvo da se to ostvarilo u naše vrijeme. Pobožnost prema srcu Isusovu živa je još od vremena dok župa nije bila osnovana. Crkva Svetog Mihovla je bila u našem zajedničkom groblju, sada tamo pokraj Trilja. Nakon toga je prebačen taj oltar Svetog Mihovla u novu crkvu i ona je postala zaštitnik Sveti Mihovil. A naši stari su, dakle, početkom stoljeća vjerojatno i tadašnji župnik bili su pobožno, srcu Isusovu je vjerojatno tada bila malo jača i na glavnom oltaru su, znači, srce Isusovo i srce Marijino, a ja se sjećam priče moje matere da je njena majka bila u društvu tadašnjem srca Isusova, jel? Znači da je već tada selo i život, a to je zapravo bilo doba ovog oca Perice i onog pokreta početkom stoljeća ili već tamo 20. i 30. godina, početka stoljeća kad su se javljala ta katolička društva. Za gradnju crkve mještani su poklonili svoje zemljište. Danas se ovo mjesto može pohvaliti i velikim brojem duhovnih zvanja. Jedno duhovno žarište, ozračje, dakle, žive vjere. Srce Isusovo izvorište našeg kršćanskog života, življenja. Mi iz njegovog srca crpimo svu snagu, svu mudrost zapravo i njegovo srce neizmjerno nas sve voli, ljubi. Nekako osjećamo kao da dio našeg srca, da to srce kuca, recimo, za sve nas. Svojim molitvama ovaj se narod utječe i blaženom kardinalu Stepincu, čije su moći ugrađene u oltar. U Splitu je nedavno upriličen nacionalni susret volontera Marijinih obroka. U Splitu se 18. i 19. lipnja održao drugi nacionalni susret volontera i prijatelja Marijinih obroka, organizacije koja svakog školskog dana hrani više od 2 milijuna djece diljem svijeta. Ovaj susret se organizirao kako bi se volonteri međusobno bolje upoznali, kako bi se družili i kako bi naučili kako što bolje predstaviti Marijine obroke u medijima. Ovo je drugi nacionalni susret i planiramo da nam to postane tradicija svake godine da se okupimo. Prošle godine smo se okupili u Đakovu, to je točnije na Ovčari, i bio je nekakav kao duhovni susret, duhovnog karaktera, a ove godine su nam tema mediji. Na susretu je sudjelovalo 50-ak volontera iz cijele Hrvatske. Pa evo, meni je jako drago što sam mogla biti ovdje, što sam mogla doći sa drugim volonterima Slavonskog Broda i nekako mi je drago što smo se povezali, razmijenili nekakve ideje i jednostavno upoznali se kao i ostale volontere, jer smo mi nekako jedna velika obitelj i baš mi je onako bilo lijepo sve ukupno. I samo druženje, i to je nešto što smo i naučili i jednostavno nekako predivno iskustvo. Zašto ste vi volonter Marijinih obroka? Pa ja sam za Marijine obroke čula za jednu večer Marijinih obroka i nekako mi se svidjela ta ideja da mi svojim vremenom, trudom i talentima možemo pomoći nekome koji je možda tako daleko od nas. I nekako ta mi se ideja svidjela i svojim, nekako mi dajemo toliko malo, a zapravo zaprimamo jako puno i nekome pomažemo, a to je jednostavno nevjerojatno, trebamo služiti, davati, uvijek primamo puno više. Ovaj susret je jedna od stvari kojima smo mi blagoslovljeni kao volonteri. Osim predavanja i radionica o važnosti prisutnosti Marijinih obroka u medijima, međusobnog dijeljenja svjedočanstava kako je dobro činiti dobro, mladi volonteri imali su priliku upoznati znamenitosti Splita i duhovno se nahraniti, kako bi osnaženi zajedništvom došli do sljedećeg gladnog djeteta koje čeka svoj obrok.
Zaklada oca Ante Gabrića i javna ustanova u kulturi Zvonimiru Solinu organiziraju otvaranje izložbe fotografija Zvonimira Atletića pod nazivom Tamo gdje palme cvatu u srijedu 29. lipnja u Domu kulture Zvonimiru Solinu s početkom u 20 sati. Izložba će biti otvorena do 10. srpnja. Poštovane gledateljice i gledatelji, s ovim smo došli do kraja posljednje radosne vijesti u ovoj sezoni prije ljetne stanke. Želim vam blagoslovljen ljetni odmor.